situaciju. Vidim sada dolazite u koalicijski partner, ali se nešto pa je zbilja opsceno, da tako kažem, da već mjesecima čekamo nekakav rezultat jedne afere koja je prilično jasno dala naslutiti da je odgovoran šef HEP-a, ali i ministar gospodarstva, gdje se ono ko mačka oko vruće kaše obigrava Plenković ne bi li izbjegao tu temu, ali ono što je Radnička fronta ipak isticala kao puno dublji problem od ovih smjena koje bez ikakvog zastoja bi trebale se desiti, je strukturalan problem u HEP-u. Zato smo i sa sindikalistom HEP-a o tome ovdje govorili u Saboru, gdje vam radnici upozoravaju da se ta firma uništava, da je problem dubok i da je problem sistemski i da sami upravljači HEP-a ne rade u korist ove društvene većine kojoj je ta firma trebala služiti. Prema tome, nakon Barbarića, Barbarić. Ne želimo to. Barbarić treba sići sa svoje pozicije, a nakon njega treba postaviti ona supstancijalna pitanja i dobiti odgovore kako da se to više ne desi, a ne da na godišnjoj razini pratimo afere gdje se energetsko poduzeće od nacionalnog interesa doživljava kao nečiji bankomat. Je li tu bilo neko kriminala u kojem te treba istražiti? Ali ono što je činjenica da je gospodin Barbarić dobio kaznenu prijavu jer je ilegalno gradio kuću, nije htio se rušiti. Kako objašnjavate da premijer zbog tog čina te ilegalne gradnje drži čelnog čovjeka HEP-a? Zašto ga još uvijek drži? Pa iskreno ja ne znam zašto premijer drži čelnog čovjeka HEP-a. Meni je to isto tako ono pitanje koji vama. Mimo te, znači, afere još dodatne sa bespravnom gradnjom. Čini li se vama da će Barbarić ako i ovdje otići zbog bespravne gradnje, a ne zbog HEP-a? Ha, šta bi vam rekla? Ko proročica Pitija. Mislim, znam koliko i vi znate. Ono što svi znamo i čemu svi svjedočimo je da Andrej Plenković uopće ne brine o tome što mi svi ovdje mislimo o tome i da nema načina da mi prisilimo tog Andreja Plenkovića da on sluša riječ naroda i da radi i gura u smjeru te društvene većine pa da HEP ono opsceno postane stvarno ono društvena firma od javnog i nacionalnog interesa nego nečija privatna prčija. Ja tu stvarno ono ne mogu predvidjeti na koji način će se to razviti. Nemam informacije ko što imaju Mostovci od nekih frakcija kapitala koje bi možda s druge strane tijele uletiti u HEP. Hvala njima, da samo ne bude neshvaćeno, hvala njima na tim informacijama, ali mi ih kao Radnička fronta nemamo jer razgovaramo s radnicima u HEP-u, a ne sa menadžerima. Ne idete na kavu? Ne idemo na kavu. Pitanje mjera, koliko su one pogođene, koliko stvarno pomažu građanima, onima kojima su barem deklarativno najviše treba pomoći. Pa djelomično smo nešto i natuknuli, znači što se tiče samih regulacija i reforme, kako je to ministar Primorac naveo, poreznog sustava, on je uistinu u onom smjeru u kojem je profesor pokojni Ivo Bičanić ocjenjivao niz reformi bivšeg ministra financija, a zvao ih je petit buržoazije reformama, jel, reforme za sitnu buržoaziju, znači to je ono što smo sad govorili, ako ste vi podignuli porez na dobit od kapitala sa bijednih 10 na 12% pa ne možeš to nazivati socijalnom reformom. To je mazanje očiju ljudima. I ono što bi uistinu trebalo učiniti je ono što mi predlažemo. Znači, naš odgovor na Primorčevu nazovi reformu je porez na neto bogatstvo. Je Zakon o ispitivanju porijekla imovine. Bogati moraju u većem omjeru udjelu sudjelovati
U punjenju proračuna, mislim, to i Hrvoje govorio, pa mi imamo super hik porezni sustav gdje proračun se puni 80% iz PDV-a. Znači, svako od nas kad uđe u dućan, svaki penzioner i penzionerka plaćaju 25% na većinu proizvoda, a Grlić Radman, koji ima 2 milijuna viška za koje praktički ono ne zna, će platiti ili je platio 10%. A da ne govorimo o onom što je Hrvoje govorio, kupit će se nekretnine, pa na to neće platiti nikakav porez. Znači, to bi bila reforma. A osim toga, ove jednokratne socijalne mjere umirovljenicima, snižavanje cijena proizvoda, to je sve čisti populizam koji neće dugoročno utjecati na naš standard, koji je uistinu već vrlo, vrlo nizak, to valjda ne moramo pričati.